FIFA je danas objavila novu rang listu nogometnih reprezentacija. Bosna i Hercegovina, kao i prošli mjesec, na 25. poziciji. Prvo mjesto zadržali su aktuelni evropski i svjetski prvaci, reprezentacija Španije. Njemačka je na drugom mjestu, dok je Portugal na trećoj poziciji. Domaćin predstojećeg svjetskog prvenstva, Brazil, nalazi se na četvrtoj poziciji.